Dobar dan, moje ime je Damir Medved, predsjednik sam udruge Bez granica i evo danas se nalazimo u dvorištu Zavičajnog muzeja Drenove gdje smo provodili naš posljednji program Riječ o lokalno partnerstvo. Znači, cilj programa Riječ o lokalno partnerstvo ove godine na Drenove je bio uređenje ovog dvorišta i tako da smo postavili evo, konstrukciju za platno na koje se mogu onda odigravati projekcije filmova po ljeti, znači kad vrijeme zadovoljava, i postavili smo meteorološku stanicu, znači radi se o automatskoj meteorološkoj stanici koja je spojena na sustav Pljusak i daje i šalje svoje podatke u realnom vremenu, tako da Drenovčani mogu zapravo ujutro, svako jutro provjeriti kakvo je vrijeme na njihovom, u njihovom mjestu. Kad bismo ukratko rekli nešto o Damiru, to je doista volonter koji radi od najjednostavnijih fizičkih i najtežih fizičkih poslova do najkompliciranijih. Svaki pojedini detalj u ovom muzeju ili je ideja ili je realizacija Damira Medveda. Eto, mislim da se svi skupa možemo ponositi njegovim radom. Ja bih njega zapravo mogla opisati kao renesansnog čovjeka s poznavanjem novih tehnologija. To bi bio Damir. Znači, Damir slijedi svoju ideju, svoju misao o tome kako zaštititi kulturnu baštinu Drenove i kako zaštititi prirodnu baštinu. Veliko je zadovoljstvo raditi s takvim čovjekom. Često me pitaju zašto se bavim volonterskim radom i zašto trošim toliko vremena na to. Ja bih rekao da to je prije svega jedan hobi, ali osim toga najvažnije je zapravo druženje sa prijateljima, znači naše udruge, udruga Bez granice, udruga Dren. To je zapravo jedan skup prijatelja koji ima je hobi, povijest i ekologija i eto, mi se uz to što radimo korisne stvari za širu zajednicu, zapravo izvanredno dobro družimo i zabavljamo.